Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Evo nas, došli smo ovdje na Iliđu da vam snimim i ovaj tuning skup. Neću se ovdje puno zadržavati, nisam došao sa takmičenjem, samo da vam malo prikažem to da vidite. Ja sam rekao da ću pokušati obići ove sve evente, mislim vjerovatno neću uspjeti bukvalno sve, ali potrudit ću se. Uglavnom sad ću vam ovdje malo snim, čisto da prođemo sva ova auta. Nisam snimao ni put, ništa, jednostavno hoću samo da samo skup bude, da ne gledate ni grad, ni put, ni ništa, znači direktno odmah idemo na skup.